neki građani koji se i ne slažu sa političkom aktivističkom organizacijom koja nažalost obnaša vlast u našem gradu, glasali su za njih jer su očekivali da će riješiti problem gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu, jer su naši građani svjesni da je to i opasnost za zdravlje, a i opasnost za sigurnost radnika, što se nažalost pokazalo prije mjesec i pol dana. Sada, 2,5 godine nakon silnih obećanja, osim pripadnika te sekte, vjerojatno više nitko ne vjeruje da oni mogu išta napraviti u gospodarenju otpadom i da su oni zapravo po tom pitanju najobičniji luftbremzeri. Zašto to govorim? Zato jer nakon silnih obećanja trebalo im je 2 godine da nam kažu da od zatvaranja Jakuševca neće biti ništa. Onda im je trebalo još pola godine da izglasaju proračun u kojem za gospodarenje otpadom u razdoblju od 24. do 26. nema niti jednog jedinog centa, a sada, samo mjesec dana nakon tog izglasanog proračuna, najedanput imamo navodno hrabru odluku gradonačelnika prema kojoj ćemo trebati izdvojiti oko 500 milijuna eura za troškove koji su vezani za gospodarenje otpadom na ovaj ili onaj način. Gradska skupština je prije 4 dana većinom glasova stranke Nemožemo i Neznamo pa Improviziramo donijela 2 odluke koje će jako utjecati na stanje u gradu Zagrebu i gospodarenje otpadom. Jedna je odluka o tome da su prihvatili sažetak, naglašavam sažetak, studije izvedivosti Centra za gospodarenje otpadom, a druga je odluka o raskidanju koncesije sa tvrtkom Zagrebačke otpadne vode, koja je koncesionar na pročišćivaču za zbrinjavanje otpadnih voda, odnosno pročišćavanje otpadnih voda u gradu Zagrebu. Prva odluka temelji se dakle na nepotpunom dokumentu. Nijedan gradski zastupnik nije u materijalima dobio kompletnu studiju, nego samo njen sažetak, u kojem nema nikakvog predloženog optimalnog rješenja, nego tek 3 rješenja, kao kad dođete u ekspres restoran, pa onda tamo imate zapravo sažetke nekakvih ozbiljnih jela, a nemate konobara koji bi vam preporučio što je od toga optimalno i za vas najbolje. U toj studiji isto smo saznali da bi prikupljanje otpada iz njegovo zbrinjavanje za građane grada Zagreba moglo poskupiti do 112%, znači za više nego duplo. To piše na stranici 18 sažetka i pozivam građane da se sami uvjere u to, jer su materijali dostupni na stranicama Gradske skupštine. I saznali smo da nema nikakvog rješenja infrastrukture, što znači da bi, kad bi to bilo realizirano, cijela Čulinečka ulica 24 sata dnevno bila puna kamiona koji čekaju da istovare otpad na Centar za gospodarenje otpadom. Ako nemate kompletnu studiju, ako nemate niti u sažetku nikakvo predloženo optimalno rješenje, onda vam jedino pada na pamet da se nešto skriva. Ako se nešto skriva, onda je pitanje je li ovdje sve po zakonu i je li možda skriveno nešto što bi moglo biti podložno i kaznenim sankcijama. Naime, mi živimo u 21. stoljeću. Dokumenti se šalju elektronski i potpuno je svejedno šaljete li nekome dokument od 50, 500 ili 5000 stranica. Ako su htjeli olakšati posao gradskim zastupnicima, onda su mogli poslati i sažetak za one koji ne žele čitati nešto što je, kažu, 10 do 15 puta veće, a uz to poslati i kompletnu studiju za one koji žele sve proučiti. Druga odluka koju su donijeli je odluka o koncesiji, o raskidu ugovora sa koncesionarom za pročistač otpadnih voda.
To bi nas trebalo koštati ni manje ni više nego 487 milijuna i 438 tisuća eura, s tim da se procjene koje također nismo dobili u materijalima za sjednicu skupštine, nego smo došli do njih drugim putem, kreću u rasponu od 28 milijuna eura do tih 430, odnosno 487 milijuna eura. Nadalje, tu je i pitanje moguće arbitraže, jer gradonačelnik je najavio jednostrani raskid ugovora s koncesionarom. Ne znam zašto jednostrani, zašto ne sporazumni, da li to znači da nije ništa pripremio, da nije ništa razgovarao, da nema nikakve dobre konzultante. I ukoliko koncesionar ne prihvati naše prijedloge, to se može razvući u arbitražu koja može trajati doslovce 10, 15, 20 godina i vrlo je upitno kako će ona završiti. Dakle, o 140 milijuna eura za CGO odlučili su na temelju sažetka studije, a o 487 milijuna eura troška za grad Zagreb su odlučili bez ikakvih financijskih podloga, osim ako su ih naravno sami pribavili ili dobili nekim drugim kanalima. S obzirom na dosadašnje iskustvo sa strankom Nemožemo i Neznamo pa Improviziramo, ne očekujemo da će se išta od ovog realizirati i da će dobro završiti, pogotovo zato jer je gradonačelnik u svom istupu na konferenciji za novinare prije dva tjedna odmah izjavio da će oni to realizirati ako ih se ne bude opstruiralo. Znači, već se unaprijed pronalazi izgovor i sve se svodi na to, eto, mi smo nešto ponudili, oni nas opstruiraju, pa onda od toga ništa.